Tata naš ljubljeni, tata naš ljubljeni, naš ljubljeni ljubitelju, naš roditelju, naša majko i oče, ti, tatice naš, odakle nam svako dobro dolazi, koji nas je stvorio na svoju sliku, koji nas stvara na sliku svoga sina, koji nas je naučio ovu molitvu, tata ljubljeni. Blagoslavljamo te u ime tvoga sina Isusa Krista. Sveti se ime tvoje, tata, koji jesi na nebesima, koji jesi na nebesima. Svugdje si, oče, svugdje. Ti si, oče, svevladar. Ti si svugdje. Nigdje ne mogu pobjeći od tebe. Nitko. Sve, u svemu. Ti si, Gospodine, naš štit, naša obrana, naš stvoritelj. Ti si naš izvor, naš put, istina i život. Naš početak i kraj, koji nema kraja. Ljubimo te, oče. Ti koji si na nebesima, tamo gdje te ne razumijemo i ne shvaćamo, tamo gdje je Isus rekao u 3. poglavlju Ivanovoga evanđelja, ako ne razumijemo zemaljske, kako ćemo razumjeti nebeske stvari? I tako god te ljubimo, onako kojeg ne shvaćamo i ne razumijemo, koji je iznad same riječi Otac, iznad same riječi Bog. Ljubimo ti, zahvaljujemo ti se što sam se pokazao u svome Sinu Isusu Kristu i pokazao svoju ultimu, svoje ljubavi. Ne postoji ništa veće od njega. Sveti se ime tvoje, ti si jedini svet, sve od tebe. Ti si drugčiji, ništa nije slično tebi, ništa nije isto kao ti. Ti si iznad svega, ti si u svemu, ali iznad svega. Ti si najsvetiji i sve svetosti, svaka svetost dolazi od tebe. Onoliko koliko čovjek otvori svoje srce, toliko tvoje svetosti u njega ulazi. Ljubimo te, sveti se ime tvoje, ljubljeni naš ljubitelju. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Dođi kraljevstvo tvoje, tatice naše. Tvoje kraljevstvo koje je jedino ispravno. Tvoje kraljevstvo koje je jedino kako treba. Tvoje kraljevstvo ljubi i njeguje život. Tvoje kraljevstvo nije tipično kraljevstvo sa mačevima i toljagama. Tvoje kraljevstvo je kraljevstvo ljubavi. Tvoje kraljevstvo je kraljevstvo Božje djece. Tvoje kraljevstvo je, Oče naš nebeski, najsvetije i najčišće. Tvoje kraljevstvo neka uđe u svaku poru našeg društva. Neka uđe u naše obitelji, naše domove, naše srca, našu domovinu, svijet. Neka tvoje kraljevstvo pobjedi u sili i snazi Duha Svetoga, u sili i snazi Isusovog uskrsnuća, u sili i snazi Isusova začeća, rođenja, javnog djelovanja. Ljubimo te, Oče nebeski, ljubimo te u svim tvojim stvorenjima, u svim tvojim anđelima i arkanđelima, u svim tvojim životinjama, biljkama, prirodi. Ljubimo te u braći i sestrama, ljubimo te u blaženoj djevici Mariji, ljubimo te u svetome Josipu i svim svetima, a najviše te ljubimo u tvome Sinu Isusu Kristu, našemu Spasitelju, kojeg si poslao da nas spasi od Sotone, od nas samih, od sivila, od zla, i da nas vrati i posveti i da nas dovede k tebi, jer ti si nam cilj. Ljubimo te, Oče nebeski. Budi volja tvoja, ne moja, ne naša, tvoja volja bude. Tvoja volja neka bude. Nek se očituje tvoja volja u našem životu. Gospodine, naš ljubljeni Oče, neka tvoja sveta volja bude sa nama. Da sve što imamo bude tvoje, za tebe i po tebi. Kako na nebu, tako i na zemlji, Oče nebeski. Neka bude isto kako i na nebu, tako i na zemlji. Ne želimo ništa drugčije. Bez obzira na zlo i Sotonu koji vlada u ovom svijetu, mi se njega ne bojimo. Mi s njime nemamo ništa, odričemo ga se. Njega i njegovih suradnika. Molimo za sve one koji su se podali i koji nesvjesno ili svjesno služe zlu. Molimo za njih da ih
Gospodine, spasiš, obratiš, da ih vratiš na put dobra, na put svetosti, da nas sačuvaš od svake prepirke, od svakog razdora, pametovanja, umovanja, mudrovanja. Želimo da nas vodi Duh Sveti u ljubavi, da ljubimo jedni druge. Gospodine naš ljubavi, ti si nam utrda, ti si naš ti si naša hridina, Oče. Ti si naš Otac nebeski, ljubimo te. Hridino naša, hridino, ljepoto naša. Kruh naš svagdan i daj nam danas, prije svega daj nam kruh. Daj nam Gospodina Isusa Krista u Duhu Svetom, da ga imamo, da se naša duša krijepi, da u našoj duši imamo raj. Da ne tražimo raj okolo, nego da raj bude u našoj duši, da raj bude u našem srcu, da raj bude u nama, već sad, da ne čekamo neki drugi raj. Hvala ti, ljubljeni Oče, hvala ti, utrdo utjeho naša. Onda nam daj kruh sa tvojim sinom, sve drugo što nam daješ, neka bude po tvom sinu i za tvog sina. Kruh zemaljski, zdravlje, duhovno i tjelesno. Gospodine, pomozi nam u financijskoj krizi. Ne dopusti da propadnemo, da nemamo. Nauči nas da budemo zahvalni sa malo. Nauči nas da uvijek shvaćamo da nam je uvijek dovoljno kad nam ti daješ i više nego dovoljno. Nauči nas, Oče, da prepoznajemo uvijek tvoju volju, da je ljubimo iznad svega, da ti budemo vjerni, da se ne bojimo svjedočiti o tvom svetom imenu, da budemo uvjerljivi kršćani, da budemo gorljivi, jer naša vjera je gorljiva, nastala je na plamenu Duha Svetoga, nije nastala na nekom ledenjaku. Da gorimo, da budemo autentični kršćani, ljudi i prijatelji čovjeka i Boga. Otpusti nam naše duge, otpusti nam sve naše grijehe koje i mi otpuštamo dužnicima našim i svim našim, onima koji su nas povrijedili, koji nas vrijeđaju, koji nas omalovažavaju, koji se rugaju, koji nas truju riječima i djelima. Siguran sam da većina njih to čini nesvjesno. Nauči nas da tako isto ljubimo, kako bi nam ti pobrisao sve naše grijehe po krvi tvoga sina. Ne dopusti da upadnemo u napast. Ti nas ne možeš dovesti u napast, ti nas ne uvodiš u napast. Sotona nas uvodi u napast i mi sami sebe uvodimo u napast. Pomozi nam u tom trenutku da nikad ne upadnemo u napast, da uvijek Duh Sveti u mudrosti i razboritosti progovara u nama. Da čujemo tvoju riječ, da čujemo tvoj blagoslov. I izbavi nas od Sotone, tvojeg neprijatelja, koji je otpao od tebe, koji te ne voli, Oče, zato što si tako milosrdan i tako pun ljubavi. Sotona želi zavladati ovim svijetom, želi da što manje ljudi dođe k tebi. Hipnotizira svojim podvalama, kao što je pokušao Isusa prevariti u pustinji, ali Sina Božijeg se nije dalo prevariti. Neka nas taj Duh, isti Duh Sveti koji je vodio tvoga Sina, danas vodi u ovom trenutku, da znamo razaznat podvale đavolske unutar naših obitelji, unutar naših zajednica, unutar naše crkve, unutar naše zemlje, naše grada, društva gdje živimo. Uvijek znamo prepoznati podvalu đavolsku. Hvala ti, Oče nebeski. Hvala ti. Izbavi nas od zla, od svih demona njegovih. Izbavi nas od naših slabosti, od naših grijeha, od naših nadnuća, naših požuda. Pomozi nam da umrtvimo svoje tijelo, da naš duh oživi, da ti možemo služiti besprijekorno, u svetosti i čestitosti srca, kao što ti služi Majka Marija, koju nam danas šalješ da nas hrabri, bodri kao duše u čistilištu. Blagoslovi našu crkvu, ujedini nas, Oče, ne dopusti razdore i raspole, jer duh razdora
koji vlada u svijetu, u zajednici, u brakovima, u obiteljima, u crkvi, u društvu, u svakom segmentu društva. Želi da se razdijelimo svi. Da se ja razdijelim u sebi, da me ima trojica. Ti ne dopusti to oči. Razdijeli samo grijeh, a sačuvaj ljude. Spasi nas po svome Sinu, Isusu Kristu, kojeg si nam dao, kojeg ljubimo i kojeg prihvaćamo svojim kraljem i spasiteljem i koji vlada u vijeke vjekova. Amen. Hvala ti, Oče nebeski.